ali ono čim smo za sada zadovoljni su zaista ove izlazne ankete koje govore da naš kandidat Marko Filipović je vrlo izgledno budući gradonačelnik grada Rijeke. Meni je to posebno drago zato što vidimo da je u Hrvatskoj na nacionalnoj razini na neki način promjena generacija i Marko je sigurno pripadnik te nove generacije i ne samo on. Znači, brojni naši gradonačelnici i načelnici pa i župani, znači dosta njih je zapravo nova generacija političara za koju vjerujem da će se naći prostora i na nacionalnoj razini. Izbore nije lako dobiti, ali je puno teže zadobiti povjerenje birača nakon 4 godine, znači vratiti, odnosno opravdati to povjerenje. I zato je meni posebno drago da smo mi u prvom krugu, znači u dosta izbornih jedinica, odnosno područja, opravdali to povjerenje i naši mladi gradonačelnici i načelnici koji su tako, ja bih to čak rekla, možda kroz iglene uši tada dobili povjerenje, sad su opravdali taj mandat na način da su uvjerljivo pobijedili.